Evo ga. Ministre, u 11 sati je dakle počeo prosvjed medicinskih sestara i tehničara. Već jutro ste se ranije oglasili na društvenim mrežama. Dakle, kako vi to komentirate? Dakle, ovako, podržavam prosvjed, on je demokratski i legitimni čin. Međutim, kad govorimo o substratu, moramo znati što su činjenice i ne smijemo manipulirati. Ono što govorim od početka svog mandata da je potrebno razgovarati. Pozivam one koji prosvjeduju da još jednom dođu u ministarstvo, jer mislim da po nekim temama nisu bili, kao što su neki drugi sindikati koji zastupaju slične interese bili. I njima iskreno zahvaljujem, oni su me potaknuli da budem ustrajniji u onom što radimo i postigli smo nekakva postignuća. Konkretno, kada je riječ o prekovremenima, znate da smo u travnju prošle godine dodatkom trećim kolektivnom ugovora riješili pro futuro pitanje prekovremenih. I mene kao ministar u ovom trenutku da riješimo te probleme. Prema tome, apsolutno obećao još davno, sada je to u završnoj fazi. Dakle, donošenje vladine uredbe o nazivima radnih mjesta i koeficijenata ima svoju proceduru, ona je pokrenuta i uskoro će biti završena. Ali idemo redom. Isto tako, kada je riječ o uredbi o koeficijentima, u završnoj fazi međuresornog usuglašavanja i njena konačna verzija, upravo odgovaramo na većinu ovih pitanja, a to je uvažavanje edukacije magistara sestrinstva. Dakle, apsolutno kao zdravstvena administracija ima prepoznajemo važnost i ulogu dodatne edukacije. U radnim problemima mora naći za, s obzirom na povećanje broja cijepljenih, vjerujem da će to biti adekvatno. U sustavu zdravstva prioritet, u kom pravcu se dalje kretati. Ovo što sam sada čuo i čitao u automobilu na putu do sjednice vlade, da su pojedini građani gađali prvim jajima štandi za testiranje, ako je to istina,